Postanak, drugo poglavlje. Tako bude dovršeno nebo i zemlja i sva vojska njihova. A sedmoga dana dovrši Bog djelo svoje što ga učini. I počinu u 7. dan od svega djela svojega što ga učini. I blagoslovi Bog 7. dan i posveti ga, jer u taj dan počinu od svega djela svojega što ga stvori i učini Bog. Ovo je postanak neba i zemlje, tako su stvarani u dan kad Gospod Bog načini zemlju i nebo. A još nije bilo nikakva poljskoga grmlja na zemlji i nikakvo poljsko bilje još ne bijaše niklo, jer Gospod Bog ne pusti dažda na zemlju i ne bijaše čovjeka da obrađuje zemlju. Ali se podizala para iz zemlje i natapala sve površje zemaljsko. I Gospod Bog načini čovjeka od praha zemaljskoga i u nosnice mu udahnu dah života. I čovjek posta duša živa. I zasadi Gospod Bog vrt na istoku, u Edenu, i smjesti ondje čovjeka koji ga je načinio. I Gospod Bog učini da iz zemlje nikne svakojako drveće, pogledu zamamno, a dobro za hranu, i drvo života nasred vrta, i drvo spoznaje dobra i zla. A iz Edena je izvirala rijeka da bi natapala vrt, onda da je se pak granala i tvorila 4 rukavca. Prvo mu je ime Pišon, on optječe svom zemljom Havilskom u kojoj ima zlata, a zlato te zemlje je dobro. Ima ondje i bdelija i kamena oniksa. A drugoj rijeci ime je Gihon, ona optječe svom zemljom Kuš. Trećoj je pak rijeci ime Tigris, ona teče na istok Asirije. A četvrta to je rijeka Eufrat. I Gospod Bog uze čovjeka i postavi ga u Edenski vrt da ga obrađuje i da ga čuva. I zapovjedi Gospod Bog čovjeku govoreći: sa svakoga drveta u vrtu slobodno jedi, ali s drveta spoznaje dobra i zla da nisi jeo. Jer u dan kad s njega pojedeš, zasigurno ćeš umrijeti. I reče Gospod Bog: nije dobro da čovjek bude sam, načinit ću mu pomoć kao što je on. I Gospod Bog načini od zemlje sve životinje poljske i sve ptice nebeske, te ih dovede čovjeku da vidi kako će koju nazvati. Pa kako koji živi stvor čovjek nazove, tako neka mu bude ime. I nadjenu čovjek imena svoj stoci i pticama nebeskim i svakoj životinji poljskoj. Ali čovjeku se ne nađe pomoć kao što je on. Tada Gospod Bog pusti dubok san na čovjeka, te on usnu i uze jedno od njegovih rebara, a mjesto zatvori mesom. I od rebra što ga uze čovjeku Gospod Bog načini ženu pa je dovede čovjeku. A čovjek reče: ovo je sada kost od mojih kostiju i tijelo od tijela mojega. Ova će se čovječicom zvati, jer ta je od čovjeka uzeta. Zbog toga će čovjek ostaviti svoga oca i majku svoju i prionuti ju za svoju ženu i bit će dvoje jedno tijelo. A bijah oboje goli, Adam i žena njegova, ali ne osjećahu stida.